vješanje mushafa na određena mjesta. Kada je riječ o vješanju mushafa na određena mjesta, to nisu činili muslimani iz odabranih generacija. Mnogi ljudi su pristupaju mushafu, Kur'anu, emotivno. I njihova veza sa Kur'anom je emotivna. U smislu da se mushaf pokrije, da se pazi, da se čuva, da je na uzviše na nekom visokom mjestu i tako dalje. I to je sve lijepo i pohvalno. Međutim, taj kontakt sa mushafom, zbog koga je mushaf objavljen, kod mnogih ljudi gotovo da ne postoji. A to je da uče, da izučavaju Kur'an, da uzimaju pouke i poruke iz njegovih ajeta i da rade shodno kuranskim načelima. Pa nakon toga neki pokušavaju nadomjestiti tu prazninu time što će okačiti mushaf na određenom mjestu u autu ili slično tome. Taj postupak nije bio poznat kod prvih generacija. Pa mi trebamo Kur'anom ukrasti naše duše i naša srca, a nije znači Kur'an objavljen time da bi ga tim povodom jeli, ili tim razlogom da bi ga mi vješali na određenim mjestima. Pa naćemo tako neke od selefa koji su prezirali poput Seurija, koji je prezirao znači da se mushaf vješa na određeno mjesto.